Dobar dan. Moje ime je Vlasta Golub i autorica sam dva romana koja su objavljena u nakladi Hrvatskog društva književnika za djecu i mlade. Riječ je o romanima o ljubavi, spletkama i svemu pomalo i Eva, mala žena. Za rukopis romana o ljubavi, spletkama i svemu pomalo 2016. godine dobila sam nagradu Zvonko, a Eva, mala žena, objavljena je 2018. godine i bila je u užem izboru za nagradu Grigor Vitez i u nacionalnom kvizu za poticanje čitanja. Dakle, riječ je o romanima koji su namijenjeni tinejdžerima, njihovim roditeljima, ali i svima onima koji se osjećaju mlado i koje zapravo zanimaju problemi mladih koji se u tim romanima obrađuju. Riječ je o realističnim romanima koji su pisani jednom brzom pripovjednom tehnikom, jednim brzim tempom, dakle, sa podosta komičnih situacija i podosta dijaloga. Roman o ljubavi, spletkama i svemu pomalo u fokusu ima jednu 13-godišnju djevojčicu koja živi u jednom malom gradu s roditeljima koji su glumci i malim bratom. U romanu ima podosta autobiografskih elemenata, ali i fikcije. Čitava radnja romana događa se zapravo u tri dana oko Valentinova i zapravo bavi se jednim problemom koji je prilično čest u današnje vrijeme među mlađom populacijom, a riječ je o bulingu. Dakle, što će se dogoditi kada djevojčica na Valentinovo umjesto ljubavnog pisma dobije ono hejtersko? Tko je napisao to pismo i koji su bili razlozi da ta osoba pismo napiše, saznaćete ako pročitate ovaj roman. Eva, mala žena, zapravo je roman koji također govori o problemima mladih, ali i o problemima jednog specifičnog odrastanja, dakle jedne djevojčice koja ima 14 godina i koja živi s bolesnom samohranom majkom na jednoj gradskoj periferiji, u jednoj staroj, sivoj, derutnoj zgradi, u uvjetima siromaštva. To je roman zapravo koji se bavi određenim pitanjima i koji postavlja određena pitanja, a prvo i osnovno pitanje jest upravo to kako je to odrastati upravo u tim uvjetima koje sam malo prije opisala, kako tako odrastanje zapravo utječe na mladog čovjeka i što kada takve okolnosti odrastanja u toj mladoj osobi dovedu do određenog punta, što kada ta mlada osoba i počini neki incident, kako će se postaviti okolina. Hoće li ta okolina tu mladu osobu osuditi odmah na prvu ili će se zapravo truditi da joj pomogne, da zapravo pokuša vidjeti i razumjeti koje su okolnosti zapravo dovele tu mladu osobu da tako nešto počini. Kraj romana će mnoge začuditi, neke će i šokirati. Naravno, ja vam ga neću otkriti. Da biste znali što se dogodilo s Evom, malom ženom, roman ćete morati pročitati.
Jednako tako, sve vas pozivam da čitate i druge knjige koje su drugih autora koje su objavljene u nakladi Hrvatskog društva književnika za djecu i mlade, jer riječ je o biranim naslovima, to su sve mahom nagrađivane knjige, to su sve jako dobre knjige i eto, uživajte u čitanju. Lijep pozdrav!